Dobar dan i dobrodošli u drugi ciklus emisija Kvalitetno obrazovanje, to smo mi. Današnje putovanje kroz obrazovanje pokazuje kako roditelji, učenici i nastavnici radeći zajedno mogu drastično unaprijediti kvalitet obrazovanja u njihovim školama. Vijeće škole i roditelja gimnazije Bugojno je najbolji primjer kako škola treba da bude osnova za obrazovni, kulturni i socijalni razvoj mladih ljudi. Članovi vijeća škole i roditelja gimnazije Bugojno, nastavnici, učenici i roditelji rade zajedno, čine školu boljom i unapređuju obrazovanje. Stručne vannastavne aktivnosti, javne kampanje, koordinacioni sastanci, promocije i koncerti su samo dio aktivnosti vijeća škole i roditelja. U okviru svojih aktivnosti vijeće je organiziralo gitarijadu, povezujući kroz muziku učenike različitog podrijetla. Kada sam prvi put došla, bila sam, iskreno da kažem, pomalo zbunjena i pomalo prepadnuta, pošto nisam bila još dovoljno ni upoznata s tim nastavnicima, odnosno profesorima, kao ni s roditeljima, koji su također članovi vijeća, ali kasnije sam spoznala u stvari da su odnosi između samih učenika i profesora jako prijateljski i da se tu naše mišljenje uvažava i poštuje. Ja se inače ovako bavim gitarom već 6 godina i mogu reći da mi je vijeće pomoglo puno da se afirmišem kao mladi umjetnik, da imamo puno nastupa s vijećem kao i sa školom. Vijeće je objavilo 5 zbirki učeničkih pjesama, podržavajući time njihovu kreativnost i ljubav prema poeziji. Uvijek budna, podsvijest mi nametnu i tiho prišapnu. Hej, profo, pa u ove 4 zbirke naših učenika naniza se svih 57 pjesnika, 7 slikara i 1 kiparica. Vijeće povezuje roditelje, nastavnike i učenike, njeguje odnose u školi, porodici i zajednici. To je najvažnije, ja sam se izgradila kao roditelj, ali izgradila sam jedan, kako bi rekla, partnerski odnos, prijateljski odnos sa čerkom. Daleko više razgovaramo, daleko više učestvujemo. A mislim da se puno toga promijenilo u Bugojnu i da je vijeće škole roditelja i učenika u gimnaziji jedna vodeća snaga ovdje u gradu Bugojno. Sastanci predstavnika Ministarstva obrazovanja i članova vijeća škole i roditelja osiguravaju da se glas i rad vijeća daleko čuje. Mi bismo željeli da kroz taj sajam upoznamo mlade više o njihovim pravima i da im pomognemo u stvari kroz sam proces školovanja. Vi od ministarstva samo praktično očekujete. Predstavnici kantonalnog ministarstva obrazovanja stručnim savjetima podržavaju vijeće u programima. Jedan od programa je omladinski infosajam. Jeste, to je vaš osnovni zadatak u ovom slučaju. Dobro, taj zadatak nama sigurno... Ja sam zadovoljna, skroz saradnja je bila sladoleca. Svojim entuzijazmom i višegodišnjim iskustvom vijeće škole i roditelja gimnazije Bugojno sarađuje i djeluje u drugim školama i zajednicama Bosne i Hercegovine kao mentor. U mjesecu maju članovi vijeća su prezentirali rad vijeća škole i roditelja gimnazije Bugojno roditeljima, učenicima i nastavnicima škola Livanjske regije. U toj regiji se trenutno usvaja i razvija ideja vijeća, škole i roditelja. Ogromne su prednosti sad ulaska vijeća u škole. Prvo što su roditelji postali direktni korisnici odgojno-obrazovnog procesa. Drugo što zajedno rade roditelji, nastavnici i učenici. To je prvi put da se to dešava u našoj Bosni i Hercegovini. Poručujem svojim vršnjacima da se isto tako angažiraju, jer ne može nešto samo doći od sebe, trebamo sve angažirati ako nešto želimo. A ako ne želimo, onda mislim da nije ni red da prigovaramo nekom. I tek sad vidim da roditelji sretni dolaze u školu, a ne prije onako namrgođeni, zabrinuti kako ćemo ih dočekati. Znači sve je ovo nekako puno drugačije i bolje. Kroz ova povezivanja škole Bosne i Hercegovine će razviti vijeća snažna i uspješna kao vijeće škole i roditelja gimnazije Bugojno. Roditelji kroz obrazovnu reformu stvari treba da iskoriste i svoje zakonsko građansko pravo da kao članovi jedne zajednice imaju pravo da odlučuju i učestvuju u radu institucija zajednice u kojoj živi. Volio bih i savjetovao bih i predlagao bih svim roditeljima da se što aktivnije uključe u rad vijeća škole i roditelja, kako radi svog djeteta svako od nas, tako i radi njihove zajedničke ljepše
i bolje budućnosti. To je pravi savjet. Uspjeh vijeća škole i roditelja gimnazije Bugojno ukazuje koliko je značajno i važno kada se roditelji uključe u rad škole. Nadamo se da ste sa nama i sljedeći put u emisiji Kvalitetno obrazovanje, to smo mi, kada ćemo vidjeti još neke primjere vijeća škole i roditelja Bosne i Hercegovine u akcijama za bolje škole. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Kvalitetno obrazovanje, to smo mi. Današnje putovanje nas vodi u osnovnu školu Petar Kočić u Prijedoru. Roditelji brinu za sigurnost svoje djece na putu do škole i kvalitetu obrazovanja koje im se pruža u školi. Roditelji osnovne škole Petar Kočić su pretvorili ovu zabrinutost u konstruktivnu akciju. Učinili su da odlazak njihove djece do škole bude što sigurniji i unaprijedili kvalitet nastave. Molim vas zaustaviti svoje vozilo da đaci prođu u... Frekventni saobraćaj pored osnovne škole Petar Kočić predstavlja opasnost za učenike i brine njihove roditelje. Izvolite. Sada ne moraju puno brinuti jer je grupa aktivnih roditelja u saradnji sa školom i lokalnom zajednicom postavila ležeće policajce ispred škole, organizovala predavanje o sigurnosti u saobraćaju i učeničku patrolu. Roditelji su nam pomogli tako što su sa nama pokazali nam kako to da bezbjedno da se krećemo u saobraćaju i oni su nam lično pokazali i pomogli. Roditelji su došli i bili su sa nama i tako. Držali nam časove bezbjednosti u saobraćaju. Meni je bilo baš zanimljivo gledati kako roditelji nama pokazuju, kako drže nama časove. Mnogo je zanimljivije nego samo da sedimo i učimo i tako. Prije i poslije škole učenička patrola reguliše saobraćaj ispred škole i tako osigurava učenike. Sad možete proći. Uloga roditelja u osnovnoj školi Petar Kočić je više od osiguravanja bezbjednosti učenika. Roditelji i nastavnici rade zajedno kako bi prikupili novac za videokamere i opremu za videomontažu, opremili kompletan studio za internu školsku televiziju. Putem internet televizije učenici mogu praviti svoje emisije o najnovijim dešavanjima u školi. Danas je zadnji dan školske godine. Ja dočekam da ode na more. Vidimo se sljedeće školske godine.